Inače bismo vam u ovom trenutku pop roku donijeli najnovije glazbene vijesti, ali danas povodom 1000. emisije vam donosimo naše glazbene statistike. Kao recimo da smo u 1000 emisije imali 1200 gostiju ovdje. A obično petkom kao super uvod vikend imali smo live svirke, njih čak 150. A samo da se vratim na one glazbene vijesti, njih se do sad skupilo čak 3000 komada. Te naše live svirke ili ti mini koncerti trajali su sveukupno 600 minuta. A kada se pričalo s našim gostima, bome se čakulalo ovdje u studiju, skupili smo 10.000 minuta razgovora s njima. Ne bude nam teško, ponekad smo izlazili i na teren i tako napravili čak 200 reportaža. A 200 je i brojka igara koju smo odigrali u pop roku, to možete provjeriti i na našem YouTube kanalu. A moram spomenuti i premijere kojih je bilo pozamašan broj čak 500. A tih 500 premijera je samo dio od 4000 spotova koji ste mogli gledati u ovih 1000 emisija pop roka. Kako je uopće nastala cijela ova glazbena statistika, pogledajmo u nastavku. Behind the scene! Moramo kao biti zabavni za to kaj se događa dok snimamo. Ajde, ko će prije trepnu? Tam redu, zvuk ide. I akcija. Danas u Pop Rock HR-u stiže nam Dino Šimera iz Klape Kambi. Emil, koliko imaš godina? 30. Ej, bog društvo, bog parne par bim bam bus. Znači, ja prvi je bog. A kako se ti osjećaš povodom 1000. emisije Pop Rocka? Ajde reci nam. Pa ne znam, mislim 1000 je puno i onda se mislim, wow, ostarila sam zajedno s emisijom. Kad smo krenuli, mislio sam, ja neću biti dugo ovdje. Svi su to mislili. Sve ako se i nastavi. Je, baš mi dobro. Dobrodošli u Pop Rock HR. Pika! Wet Willy! Znaš da je... Prvi studio je bio malen. Jako je. Malen i onda smo baš imali ovaj nekad problema ako smo imali ljetna snimanja. Ovdje je zagušljivo i vruće. Sad smo porasli u međuvremenu. Je, super je ovaj studio i svi su baš sretni kad dođu. Ćao, čao. Ajde, bog, hvala ti, Tamara. Slavimo 1000. emisiju i Tamarin 20. rođendan. Sretan rođendan. Pa emisija se pokrenula na inicijativu Unisona Hrvatskog glazbenog saveza koji je shvatio da zapravo nedostaje hrvatske glazbe na televizijama nacionalnim i u suradnji s HRT-om smo dakle dobili emisiju koja se prikazuje svakim radnim danom u popularnom terminu u 19.30. Mislim da smo otvorili vrata stvarno svim glazbenicima koji se bave u glazbom u Hrvatskoj, ono od najjače alternative do klapa, tambura i ovih, ja moram reći, etno glazbe, odnosno tradicijske glazbe, džeza, klasike. Film osim samih glazbenika predstavlja, dakle, počevši od nagrada koje radi sam Unison, dakle Porin, Cesarica, natjecanje Papandopulo, preko onih kojima se bavi organizacijom kao što je Rock Off, Ma konferencija, to je nešto što je, ja moram reći, iz naše kuće, do svih drugih, dakle, natjecanja klasične glazbe, muzičkog bijenala, bilo je tu i nagrade Ambasador, predstavili smo neke knjige, predstavili smo autore. Danas u Pop Rock HR-u stižu nam Darko i Stanislav. Ove 4 godine nismo zanemarili ni mlade glazbenike, dakle, i njima pokušavamo dati šansu da ih se vidi i čuje. Ako smo ono bili jedna kaplja u njihovom razvoju i pomogli na neki način, mislim da je ova ono, emisija ispunila svoju svrhu. Stižu nam Roko i Hrvoje iz Porta Morta. Oh, jako mi je drago vidjeti da smo tih nekih početaka došli do nekog onako respektabilnog studija i formata, ali naravno u tome, kao što sam već rekao, osim Unisona koji je pokretač, je puno pomogao Izvan Fokusa koja je ekipa koja je s nama od starta i HRT naravno koji je prepoznao inicijativu i dao platformu stvarno u gledanom terminu da se hrvatska glazba čuje još šire. Za kraj, hvala. Hvala prvo svima koji nas gledate. Bez vas nema ni nas, naravno. Hvala Unisonu na ideji, na prilici koju ste ukazali meni i Tamari. I hvala cijelom produkcijskom timu, ljudima, mladim ljudima koji super rade ovaj posao. I sad je onaj tren kad ću rasplakat na 1000. A lijepo nam je, baš nam je lijepo i hvala svima još jednom.